Nestemo to naši. Samo jaši. Dobrodošli u novi klip. I veliki pozdrav svima traši. Samo jaši. I gdje ste motoraši? I motorašice, gdje se, šta se radi? I gdje ste motoraši? Samo jaši. I veliki pozdrav svima ljudi. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Kao što vidite, danas smo na motoskupu u Temerinu. Držde. Ovaj moj motor je u oglasima, to jest na prodaju. Da, prodao sam ga. I kao što vidite. Ojoj. Idemo, ko se vratio, jači nego ikad, to nije Mile Kitić, to već je brate Kida, opa!
Mam još sad 6 kup, brate.